Sada me to dovodi do nečega što jednako tako praktički u potpunosti ignorirate u medijskom prostoru, što naravno ne da uređujem vaše dnevnike ili ono što vi radite, ali sramota objektivno za hrvatsku javnost. Jučer je sud u Sisku donio presudu protiv gospodina Đure Čehovića za prijetnju meni kao premijeru, koja se dogodila dan nakon što je Danijel Bezuk napravio teroristički napad ovdje na Banske dvore, nišu na Pantovčak, došao je tu, nije prvo pucao po saboru, nego je pucao isključivo zgradu vlade, da pošalje političku poruku, simbola, čega? Simbola da šalje poruku vladi, premijeru, parlamentarnoj većini, jer ga je ekipa oko njega uvjerila da nije normalno da su u Hrvatskoj parlamentarnoj većini i u vladi i srpske stranke zajedno s hrvatskim strankama i da vode državu. I onda je to izgovorio u kameru jedne vaše kolegice, onda je taj dokaz došao u policiju, taj dokaz je otišao pred sud i sud ga je osudio na godinu dana zatvora, 3 godine uvjetno, a naravno pritom još na neovlašteno posjedovanje oružja. Dakle, to je činjenica. Zašto ovo govorim? Govorim zato da taj mladi čovjek koji je to teško kazneno djelo napravio nije bio nikakav vuk samotnjak, nego je bio izmanipulirano dijete koje je neko odgojio da postane takav, komu je ispravo mozak, zadojio ga mržnjom i sve je to dovelo do toga da on donese odluku i da dođe tu i da puca na hrvatsku vladu. I skoro ubije Oskara Fiurija, kojeg niko više ne spominje. Mi se s njim čujemo i brinemo kako je njegova ruka, koji je ostao čudom, slučajno ostao živ, to nikog ne zanima više. Nisam vidio velike istraživačke novinare koji se bave Oskarom Fiurijem i kako je on. To ne zanima, mogu biti mrtav. Mogli ste vi biti svi mrtvi da ste bili tamo slučajno i da je došao, recimo, nemojte se smijeti Krešiću, da je došao u četvrtak, vi se smijete, evo, svi smijete se. Dakle, nitko se time ne bavi, nego se bavimo gongom i, pazite, političkim strančicama koje se brinu ogradi na trgu. Njih brine ograda. Imali smo čak jedan debilan članak u Jutarnjem listu, prošle nedjelje, to namjerno govorim i vlasnicima Hanzi Mediji, namjerno govorim i uredništvu Jutarnjeg lista, jedan sramotan članak nekog tipa koji pretendira biti, ne znam, povjesničar umjetnosti ili likovni kritičar, nemam pojma što je, koji govori o tome da je taj mladi i frustrirani čovjek napravio dobro. Taj čovjek je napravio dobro. Zamislite koji je to nivo promišljanja. Zapitao bi se ovi koji se bave s tim čovjekom u njegovoj profesiji što to on radi. Dakle, zašto ovo govorim? Postoji u Hrvatskoj veliki broj ljudi koji svoju mržnju artikuliraju na političkoj razini. Kada ta na političkoj razini artikulirana mržnja spusti na neku nižu razinu, onda nam član Domovinskog pokreta, to je sad jako važno što govorim, jer Čehović je član Domovinskog pokreta u Kutini, iz Kutine je i član predsjedništva Domovinskog pokreta, gospodin Markuš, koji se gle pojavio kao jedini čovjek na zadnjem ročištu i predstavljao javnost. Nije došao niko drugi. Nije došao mediji, ali je došao Markuš. On je došao čut što će to sude zaključiti u tom predmetu. Dakle, član predsjedništva Domovinskog pokreta i ovaj koji je osuđen, gospodin Čekulić, član Domovinskog pokreta u Kutini. Ta isti Penav je tada prije 3 godine praktički iskazao razumijevanje za Bezuka da je to normalno. E vidite, to je društvo koje se meni ne sviđa. To je društvo s kojim ja ne želim biti. To je društvo koje ja ne vidim kao budućnost Hrvatske. To je neko drugo društvo u kojem se želi podjela, mržnja, agresija, isključivost koja čak dovodi do terorističkih napada. Dakle, postoji jasna uzročno-posljedična veza političke retorike s onim što se dogodilo ovdje prije 3 godine. Danas, kad je ovaj osuđen, silencija stampa, nema ništa. Ovakva mala crtica kao da se nije ništa dogodilo. E, to mi je dobro. Ne zato što sam tu ja u pitanju. U pitanju su hrvatske institucije, u pitanju je hrvatska demokracija, u pitanju su vrijednosti za koje stojimo i za koje se borimo. Imati takve fenomene u hrvatskom društvu je jako, jako zabrinjavajuće. Dakle, vi mene pitate jučer o terorističkim ugrozama i što Talijani procjenjuju. Mene puno više zanima što će SOA procijeniti, da li ima još skupina poput ovoga čovjeka, ovi koji su mu napunili glavu prije 3 godine, koji su spremni to isto napraviti sutra.
To su naši problemi. To je ono što je bit u hrvatskom društvu. Time se trebamo baviti.